Održano je završno druženje s gostima osnovne škole Ivane Brlić Mažuranić iz Prigorja Brdovečkog iz Španjolske. Još smo si razmijenili brojeve, bilo je jako zabavno, baš mi se sviđa. Znam da je te bilo dobro, što se Španjolcima najviše sviđa, jesu li možda imali kakvi zamjerki na njih? Pa sviđali se jako što smo bili obilazili Zagreb i tamo ih nešto naučili o Zagrebu. I ove šetnje su im možda malo bile previše, ali zabavno im je bilo. U Zagrebu im se dopalo onako, sve im se zapravo dopalo. Dopala im se i crkva Svetog Marka, trg kralja Tomislava, trg bana Josipa Jelačića i više manje tako što smo prošli. U konačnici su članovi kulturno-umjetničkog društva Januševec djeci iz Španjolske prikazali dio hrvatske folklorne tradicije. Prvo će u uvodnom dijelu izvest koreografiju koja prikazuje dječje plesove like. Dakle, tu ćemo prikazati dio dinarske zone, a u drugom dijelu ćemo držati radionicu u kojem ćemo obraditi alpsku i panonsku zonu gdje ćemo djecu, nadam se, uspješno naučiti neke naše plesne elemente. I učenici iz Prigorja Brdovečkog prošli su neke stvari koje prije možda nisu znali. Zapravo su shvatili da je njihov zavičaj prebogat kako i kulturnim običajima, tako i rimskim nalazištima, pjesmom te glazbom. A to naravno sve kud Januševac održava. Tako je, danas ćemo to sve ujediniti jednom priredbom. Vjerujem da će se djeca dobro zabaviti, radionica je interaktivna, dakle sudjelovat će, plesat će, oponašat, povezat se i vjerujem da će ostati zajedno u kontaktu i dalje. I evo danas družili se ovaj tjedan, kakve će dojmove nositi doma? Pa vjerujem da je vrlo lijepe uspomene na današnje druženje. Bio je to uzbudljiv tjedan u osnovnoj školi Ivane Brlić Mažuranić. Njihovi gosti ispraćeni su na vlak i nakon sretnog puta vratili su se u Španjolsku.